Jugospora. Poštovani slušalci, dobroveče u još jednu emisiju Jugospora za 2021. godinu. Moje ime je Dina Murić i ja ću večeras voditi ovu emisiju ime Mirjane Stojšić. Naš večerašnji gost je Edo Murić iz Beča, koji je filmski kritičar, te možete pretpostaviti da je tema ovog podcasta film, to jest tačnije transformacija filma, cinefilije u 21. vijeku, evolucija ili dekadencija. Kao što sam pomenula, Edo je filmski kritičar, također umjetnik iz raznih oblasti umjetnosti koji će se predstaviti publici. Pozdrav za publiku. Ja sam, najbolje se može reći da hronološki gledano prva umjetnost koja sam se bavio je ilustracija, koju sam onda jedno vrijeme zamijenio filmom i kojim sam nastavio se bavim, i pisanjem. Nedavno sam objavio svoj prvi roman, ali sam također i radio razne scenarije i tako radio dokumentarne filmove posljednjih godina. Posebno moje interesovanje vezano za moje obrazovanje je teorija filma i teatra, kao i medija, ali prije svega sam se fokusirao, i to je i bila i tema mog magistarskog rada, na film i teatar u nekim svojim posebnim formama i kako je veza između značenja filma, politike i tako dalje, ali o tome možda nešto kasnije. Tema kojom se bavimo večeras je u ovom momentu veoma aktuelna i povezana je ne samo sa događajima koji su uslovljeni koronom, gdje se dešava jedno masovno napuštanje bioskopa i zamjena bioskopskog doživljaja sa kućnim bioskopom, gledanjem filmova na malim nekim ekranima, preko streaming raznih platformi i tako dalje, već i nešto se dešavalo i prije toga. Znači, jedan trend koji je uslovio da se jave neki disidentski glasovi. Pa onda počnemo sa nedavnim izjavama Martina Scorsesea. Šta je on zapravo imao da kaže? Dakle, njegov stav je da je film u opasnosti da zamre u kulturnom smislu. Možeš li elaborirati to? Pa, Martin Scorsese je, znači, gledano prije nekoliko godina, već ima jedno 2-3 godine kako je dao prvu od tih izjava, dao je dvije različite, ali na neki način jasno povezane izjave. Prva koju je dao je, i koja je izazvala veliku kontroverzu, to vrijeme, da je izjavio da Marvel filmovi nisu filmovi, nije prevesti ono što je on rekao na naš jezik je malo delikatno, jer oni više koriste termin cinema, mi kažemo film, a oni imaju i film i cinema. U nekom slobodnijem prevodu na naš jezik to bi bilo kino, ali opet nije isti prevod. Znači, šta je on htio time da kaže? Da, i on je to i obrazložio u nekim kasnim intervjuima i člancima, da tematski gledano ono što je njega poguralo u mladosti da se bavi filmom, inspirisao, nije ono što se može vidjeti u tim novim Marvel filmovima. Znači, on je rekao da ono što on smatra da je pravi film su filmovi o temama, o, ne znam, ljudskom stanju, ljudskog postojanja, veza između likova koji nisu savršeni, gdje se uči nešto o društvu, o ideologiji, o emocijama, o najrazličitim stanjima ljudskog, kao što rekao, postojanja. Da, jedno podpitanje u vezi sa tim, šta je uslovilo takav razvoj u filmskoj umjetnosti, ako se može i nazvati takav jedan smjer umjetnošću, komercijalizacija, i da li je to povezano sa kapitalizmom? Pa naravno da je povezano s kapitalizmom, naravno film jeste i na neki način proizvod kapitalizma, kao film, kao da nazovemo industrijska ili umjetnička industrija ili industrija, kreativna industrija. Ali po mom mišljenju ta izjava od Scorsesea možda čak i ne ide dovoljno daleko i on je dosta na jedan, možda i pregrub termin upotrijebiti, naivan način to obrazložio, jer vrlo je lako argumentovati protiv toga što je on rekao, tipa naravno i Marvel filmovi imaju u sebi likovi koji nisu savršeni, sve to. Međutim, onda je on dodao još jedan element u svemu tome, rekao, nazvao ih i oni su više kao roller coaster vožnja ili nekakav Luna Park, doživljaj avantura, nego film. Či, što i dalje nekako intuitivno je razumljivo šta on time hoće da kaže, međutim, po mom mišljenju nije dovoljno duboko dekonstruisao ono što su ti Marvel filmovi. Ja ću se tome malo možda kasnije vratiti i dati neko svoje mišljenje na to, ali u svakom slučaju tim pitanjem Scorsese je otvorio jedan can of worms, jedno veliko pitanje šta je to što se dešava sa filmom, sa svetskim filmom, hollywoodskim filmom, svejedno u ovom momentu. A onda, nakon nešto više od godinu dana, koliko se dobro sjećam, dao je još jednu izjavu, odnosno ta izjava je bila dio jednog članka u kome je pisao o nekakvim rekonstrukcijama nekih filmova, klasika od Fellinija i u svom tom jednom obraćanju o vrijednosti, o po njegovom mišljenju važnosti Fellinijevih filmova, iskoristio je jedan moment da kritikuje tu porast Netflixa i uopšte streaming platformi, koje je i sam koristio prije par godina za svoj poslednji film The Irishman, ali svejedno on je u svom komentaru o Netflixu osudio jednu situaciju, jednu pojavu, da se filmovi smatraju ili su pretvoreni u content, to jest samo neku sadržinu, i da parafraziram, znači na jednoj strani imate film, pa do filma imate Facebook, šta znam, vide ili YouTube vide o mačkama, ili sve je to neki content koji se može staviti u istu ravan i radi se čisto o videima koje možete konzumirati na jedan te isti način, i na taj način film se svodi na medijum, a ono za čim on žali je takva jedna formalizacija filma, stavljanje u jedan kapitalistički kontekst, a da se ono značenje filma kao umjetnosti gubi. E sad, koliko on tu u pravu, tu ima mnogo argumenata i kontraargumenata, ali... Da, poznato je također da je Susan Sontag imala nešto važno da kaže na ovu temu, čak još 90-ih godina. Možeš li elaborirati nešto? Da. Susan Sontag je 1996. godine u New York Timesu dala jedan vrlo interesantan članak tada, koji sada mnogi vade iz arhiva i oni koji pokušavaju da negiraju ono što je Martin Scorsese rekao, znači kažu, evo i prije skoro 30 godina, nešto manje od 30 godina smo imali slične alarmističke pozive i upozorenja, pa eto nije se desilo da je film nestao. Sad, Susan Sontag, njena kritika je malo bliže mojim sentimentima, iako je ona prije, znači, skoro 30 godina, i mislim da je čak i relevantnija na neki način i možda je bliža ovoj tezi gdje Scorsese govori o Marvel filmovima. Znači, ona je tada upozorila da zbog nekih kapitalističkih promjena, prije svega zbog porasta cijene stvaranja filma koja se desila krajem 70-ih i početkom 80-ih, gdje su filmovi odjednom postali nešto što košta 100 miliona dolara, a ranije su se mogli za par miliona ostvariti, da je to izazvalo jednu lavinu istovjetnih filmova koji su tu samo da na moment skrenu pažnju, i naravno da nikada jedan od tih filmova neće ostati klasik i niko se neće sjećati tih filmova, ali oni su tu, znači imaju zadatak da u okviru neke sezone, za par nekih nedelja, nagomilaju što više novca. I onda ona kritikuje taj razvoj koji je već tad 90-ih godina bio očigledan, ali ona se dotiče još nečega što je, po mom mišljenju, još bitnije, a to je film, kulturni značaj filma, kulturna uloga filma u zapadnom društvu, ali ja bih rekao da ta uloga je univerzalna za sva društva, gdje film postoji na neki opipljiv način, gdje film nastaje, gdje se proizvodi. A to je da je film nekada imao neko dublje značenje, da evo, ja mogu da dodam i nešto svoje interpretacije na ono što je ona rekla. Znači, ona je pomenula, znači, taj period 50-ih godina i 60-ih gdje je trijumf francuske filmske kritike Cahiers du cinéma, koji su onda širom svijeta pokušali da imitiraju, znači interpretacija filma, politička, ideološka. Filmovi su tada, to je i Nouvelle Vague i sve što se dešavalo oko Nouvelle Vague i uticaj Nouvelle Vague na ostatak svijeta. Sve to je značilo da film je diktirao, da je film bio avangarda, vodio je ideološke puteve, makar te ljevice, jeli? Promjene u društvu, može se reći. Da, jeste. Dok današnji film koji se, filmovi danas, evo da je, ovo je sad moj umetak u tu njenu tezu, koji se slave kao društveno značajni filmovi su oni koji se slažu sa konsenzusom društvenim. Eto primjer filma Nomadland, koji je na sva zvona, jeli, hvaljen, naravno, kao i svaki film koji dođe do Oscara, on ima neke svoje kvalitete, ali to je film koji se slaže sa statusom quo i sa svim onim što se jedna prosječna osoba u zapadnom liberalnom društvu slaže, s tim što, i što je još interesantno, slaže se i sa onim što ja smatram negativnim pojavama i pokušava da ih uokviri u tu ideju individualizma. A to su? A to je, na primjer, osoba koja se odlučuje za nomadski život, na neki način ne radi to zbog toga što je ekonomski primorana, iako film to pokušava na pametan način, ja bih rekao sofisticiran, da nam proda, ali ipak pobeđuje u filmu ta teza da je to više sloboda, da čak i imati posao tipa, sezonski posao tipa raznosača Amazonovih paketa, da je to neka vrsta slobode i da je dobro da ih imaš, tu Amazon uslugu, dobro, možda ja na neki malo sam uprostio radnju filma, ali u suštini to je ono, to je onaj sentiment, emocija koja izlazi iz filma. Sad, kao primjer kažem, taj film ne samo da je u skladu sa društvenim konsenzusom do kraja, znači, već je i u skladu sa ekonomskim, političko-ekonomskim konsenzusom jednog kasnog kapitalističkog društva, recimo, dok je film 60-ih, 70-ih, pa i 80-ih, ali tada je već počelo da to da utihnjuje, bio, filmovi su bili više, ili među filmovima se moglo pronaći kritika društva, mogla se pronaći nove ideje za kako da se društvo poboljša, kako da se, nije se aplaudiralo filmovima koji samo potvrđuju, jako i toga i tada bilo, ali filmovima koji samo potvrđuju neki status quo ili... Da, kod mene je pogled na film Nomadland prije svega, prepoznatljiva je potvrda neke pozitivne ideologije predstavljanja žena, jakog ženskog lika, koja nam je možda tu i da zamaže oči u odnosu na pitanja kao što su upravo to što si pomenuo, prihvatanje statusa quo ili slaganje sa konsenzusom. To je primjetljivo isto i u drugim vrlo popularnim filmovima. Znači, zadovoljiti masu sa popularnim ideologijama, možda im reći, evo, mi smo zastupili neke manjine, seksualne manjine i sasvim na jedan robotizovani način napravili ovaj novi proizvod, budete zadovoljni. Da. Da, i ja, moje lično mišljenje, evo kad smo već još uvijek pričamo o tom filmu, da je razlika između filma Nomadland i Tenet tako mala, osim što su različitih žanrova, ideološka razlika je tanka kao list papira, mogli bi reći. Jer i u jednom i u drugom filmu ima ta teza o toj individui, tom, jeli, bukvalno se u filmu Tenet naziva protagonista, ne znam mu čak ni ime, to je šansa za sve, i jedan i drugi film na pametan način, ali prezentuju kontraargumente svoje tezi, svoje ideologiji, ali onda pokušavaju da ih odgovore na neki način koji je, rekao bih, nije do kraja iskren. I Tenet slično, znači, upozorava na to kuda se ovo društvo ili uopšte planeta Zemlja kreće, a da nam uz to na neki način kaže ipak individualnost, pa koliko god da je neizvjesna budućnost, individualnost, činjenica da si ti tvoj protagonista u tvojoj priči, svako od nas ima svoju priču, jer je život svakog od nas kao film, da je to garant da će se naći neko rešenje. Sad to je, taj film ima i drugi element, ima čita tu stvar oko tih scena koje su izokrenute vremenski, sve to, to je sve nešto drugo, to su neke inovacije filmske, može se reći, nisam ja kritičar Kristofera Nolana, čak i smatram da je njegov prethodni film na neki način spasio visokobudžetni film, ali to možda ćemo kasnije o tome, ali samo kažem, znači, to je ta pojava. E, sad vraćamo se u prošlost i da su nekad filmovi kritikovani, zabranjivani od strane establishmenta, jer su postavljali druge teze. Čak i nekada su i bili malo i ekstremni i možda radikalni u svojim tezama ili tim pokušajima da kritikuju. Znamo Jean-Luc Godara, i samog njega pominje još, znači, 90-ih, još Susan Sontag i kaže, šta se dešava sa filmom kada smo došli u situaciju da Jean-Luc Godard ne može više da snima filmove, već snima videe o snimanju filmova, što je samo po sebi ok, iz njegovog ugla, ali neko koji je palio i žario kulturnom scenom i zeitgeistom i koji je programirao zeitgeist u svoje vrijeme, je još tada došao u situaciju da nije mogao da stvara, iako Jean-Luc Godard i dan danas u svojim poznim godinama ima i tekako šta da kaže. Da li je takav razvoj filma isključivo vezan za zapad, to je kapitalizam ili konzumersko društvo? Jer ako uzmemo za primjer, recimo, filmove koji dolaze sa istoka, Abbasa Kiarostamija, iranski film koji je izuzetno plodan, i njegovo preseljenje na zapad. Da li se može ukazati na distinktivnu razliku između njegovog stvaralaštva u Iranu i njegovog stvaralaštva na zapadu i neki uticaj konzumerstva i konzumerskog društva na umjetničku ekspresiju jednog umjetnika? Pa, znaš kako, Kiarostami, koji nažalost nije više među nama, i to je prerano se desilo tako nešto da izgubimo tako jednog velikog režisera. On je snimio određeni broj filmova na zapadu, čak i u Japanu snimio jedan film. Za njega važi, po mom mišljenju, da je svoje tog zlatno doba, glavno najbolju kreativnost imao tokom 90-ih i tako početkom 2000-ih godina, i tada je i najviše radio u Iranu, to je bio kraj njegovog angažmana tamo. Mislim da samo to po sebi, mislim da to nije uticao toliko, ta tranzicija njegova. Mislim da čovjek tražio neke nove teme, pronalazio svoje novo umjetničko lice i sad zaslužio onim što je ranije snimio da i malo eksperimentiše. Čak i njegov poznati film Pet je bukvalno jedan od najeksperimentalnijih filmova koji su možda u zadnjih 20 godina. ali sve on to sebi mogao da priušti i mislim da na njega nije taj uticaj bio toliko van nekih formalnih kategorija, kako uopšte finansirati film. Nije isti način finansiranja filma u Evropi, u jednom slučaju kod njega i u Japanu i u Iranu. I naravno Iran ima čitavu tu svoju, taj sloj politički, kako taj režim funkcioniše i kako po tim uslovima je uopšte bilo moguće da se snimaju filmovi. Ali eto, mislim da on može biti izuzet na neki način. U Evropi imamo situaciju da filmovi koji su finansirani iz filmskih fondova, znači iz budžeta država, u suštini ne moraju da se isplate da bi tom režiseru ili toj producentskoj kući omogućili snimanje sledećih filmova. Da li se to može smatrati umetničkom slobodom ili pak izvorom nekog jarka što se tiče onog proizvoda na kraju filma? Pa da to stvarno rezultira umetničkom slobodom, ja bih i to i pozdravio. Međutim, to što ta sloboda da film ne mora da je u nekom minimalnom smislu komercijalan, ne povlači za sobom i slobodu da taj film može da bude ono što pravi izražaj režisera ili uopšte filmmakera. Već u većini slučajeva i ti fondovi daju vrlo jasne, kako da kažem, smjernice, parametre, šta to može da bude u tom filmu, šta može da bude tema, tako da ja nisam tu ni na strani tog američkog modela potpuno kapitalističkog, jer tu diktira tržište, niti ovog gdje diktira politika, recimo. Vjerovatno je dobar primjer toga i stanje u austrijskom filmu, kada već govorimo ovdje i javljamo se iz Beča, a to je situacija da je jedan od najboljih režisera, Michael Haneke, nije bio u stanju da isfinansira film svog života, Bijela traka, 10 godina, te se mora dokazivati u drugim državama da bi mogao na kraju da ga isfinansira nazad u svojoj matici državi Austriji. Da, nakon niza remek djela filmova koji su nagrađivani širom svijeta, u Kanu i tako dalje, ipak desilo se da on nije mogao da zavrijedi, da na jedan lakši način, recimo, finansira film koji je veoma kulturno značajan i istorijski i politički i šta sve već, i film koji je na kraju dobio Oscara. Iako to je još jedna od potvrda, ali ne i ključna, ali svejedno, znači, to dovoljno za sebe govori. Kao što je sam Haneke rekao, da taj Oskar nije najznačajniji ili najsvjetlija tačka u njegovoj karijeri. Zašto je sinefilija uopšte važna? Koliko je uopšte važna za tebe i kako si živio sinefiliju? Da, to je vrlo interesantna formulacija na kraju, jer sinefilija se zaista živi. To je, eto, i Susan Sontag je to govorila, to je stil života, to je način kako se diše. I posebno je to karakteristično možda za mladost, za vrijeme kad se otkriva film. Kad se otkriva šta je sve film, ali ovdje je vrlo bitno nagovijestiti da je sinefilija već gledano iz perspektive 21. vijeka jedan istorijski koncept. Jer ona postoji i dalje, ali mi smo sinefili, ako smo sinefili, isključivo u odnosu na filmove iz prošlosti. Ne može da se bude sinefil u odnosu na Nomadland ili u odnosu na Marvel, ili to je isključeno, jer ti filmovi, oni se i za njih je film više medium nego, ok, Nomadland ću isključiti malo iz te kritike, nije baš tako jednostavno, ali i da se vratimo na Martin Scorsese u kritiku, znači film kao medium, film kao mogućnost, kao nosač frančajza, kao nešto što, a frančajz koji dolazi iz nekakve druge sfere, kao na primjer stripa. Jedini razlog zašto je Marvel odlučio da investira ogromni novac i godine u snimanju svih tih, jednog čitao preko 20 filmova, serijala o svojim likovima, je što se zadnjih decenija desio veliki pad kupovine stripova u Americi i uopšte zapadnom svijetu. Stripovi su konkurencije videoigara i filmova prije svega je učinila da oni koji su se delili na tim intelektualnim vlasništvima, tim raznim likovima od Spider-mana preko, da i ne nabrajam sve, oni koji su se delili na tim izvorima novca potencijalnim, su odlučili da ih implementiraju u industriju, kreativnu industriju koja u tom trenutku donosila ogromni novac. I zbog toga je film više odabran kao sredstvo kako da se zaradi, a ne da se možda pronađe neka možda nova nota, mogućnost izražaja kroz film, da se film na neki način upozna sa svijetom tih likova. Film je ovdje više iskorišten kao nosač ili kao medijum. A sad ću reći nešto prilično kontroverzno. Što se tiče DC filmova, to nije slučaj, po mom mišljenju. Znači čak i sa Zack Snyderom koji je prije nego što je počeo da radi DC filmove, radio par adaptacija stripova kao 300 i Watchmen, i koji je čak i uzeo sliku po sliku onih stripova i prenio ih na film. I to je neki doprinos filmu kao umjetnosti. Koliko god da možda to formalno gledano površna stvar. Ali eto i taj Zack Snyder koji je posle prešao da radi The Man of Steel i tako dalje. I njegovi filmovi su nekako vidjeli prije svega film kao umjetnost, kako da napravimo film koji je na temu ovih likova, a ne kako da ove likove prenesemo na medijum film. Možemo li reći da se suprotni smjer te čitave priče desi u adaptaciji stripova Enki Bilala, u adaptaciji od samog Enki Bilala, i moraš nam nešto reći o njemu? Pa Enki Bilal je inače rođen u Beogradu, naše gore list. Enes Bilalović jeste, koji je kultni francuski crtač stripa. On je i režiser i on je radio svoje adaptacije, tako da on je ortodoksni primjer umjetnika koji istražuje medijum, odnosno bolje reći umjetnost filma, sedmu umjetnost, a on dolazi iz umjetnosti stripa. Kako je publika nagradila njegove? Pa ne mogu reći da ih je posebno nagradila, jako su bili veoma inovativni. Znači on je čak i na polju vizualnih efekata i mnogih drugih stvari bio je veoma napredan i ispred svega, ali da možda njega i toliko ne uključimo u čitavu priču, jer on je jedan jedinstven primjer, znači umjetnika toliko više strana, više da za njega ne važe sve ove stvari. On se bavio filmom onoliko koliko je htio da istraži tu umjetnost, da vidi njene granice i da vidi šta može on od svih svojih ideja da predstavi kroz film. I naravno, kao osoba koja stvarno razumije da je to druga umjetnost, njegovi filmovi su adaptacije njegovih sopstvenih stripova su potpuno drugačije od samih stripova, što nije uzrokovano nekakvim nametanjem od strane, jer su oni avangardni, jer su skroz samostalni. Znači nije to uslovljeno nekakvim zahtjevima, bilo čime, već više samim njegovim instinktom da istraži, da pronađe nešto i tako dalje. Da, možete reći koji su dobri razvoj u filmu u današnje vrijeme? Da li postoje dobri ili pak filmski interesantni filmovi koji su producirale streaming platforme ipak? Naravno da postoje. Jako je većina tih streaming platformi favorizuje cookie cutter, znači one standardizovane i stil režije i priče i sve. Znači to je neka vrsta kao mutirane, mi već tu pojavu imamo u samom Hollywoodu, gdje remake-i, imitacije prethodnih uspješnih filmova vladaju i sve to, a u Netflixu je to pretvoreno u neku vrstu, gotovo mogu reći ironično, algoritma, jer algoritam je ono što i nama i određuje kao gledalcima Netflixa šta treba da gledamo. I Netflix kao platforma je suprotnost od cinefilije, jer cinefilija je istraživanje filmova, a Netflix je nuđenje onoga što ti se već dopalo slično tome da gledaš. Znači, tako nametanje, može se reći. Nametanje, davanje ti onoga što već znaš, a ne nečega novog da istražiš. Sad, što se tiče filmova koji su, ne mogu reći na Netflixu, ali na drugim platformama, tipa Amazon, koje je Amazon producirao, to su filmovi od Luke Guadagnina, posebno njegov remake filma Suspiria, koji je, mislim da je pokušao da traži od nekog studija, drugog klasičnog hollywoodskog studija, da mu finansira remake iz perspektive Amerike, obskurnog, ali kultnog klasika, italijanskog, a da taj remake sa 2 sata bude na 3 sata ili nešto koliko taj već film traje, i da je skroz obskuran i eksperimentalan i da ne pominjem nasilan, znači da nije lako ga staviti na tržište za široke narodne mase. Znači, eto, i to se dešava, znači ima toga, ali to sve zavisi od toga kakav je tretman režisera, jer te streaming platforme, one rado sarađuju sa režiserima visokog kova. Malo daju šansu novim talentima, a ako im daju šansu, onda očekuju od njih da budu isto, da ponove nešto što se serijski već proizvodi. Dakle, docilne u svojoj kreativnosti. Jeste, docilne, a evo čak i zadnja vijest od prije par dana je da je Spielberg, koji je bio veliki kritičar Netflixa, napravio ugovor, njegova producentska kuća, Emblin, sa Netflixom da producira nekoliko filmova, ali... Dakle, mora se reći da je Spielberg isto ravni sa Michelle i Barack Obamom. Da, i jedni i drugi su sad Netflixovi producenti. Da. Može se tako reći. A i također i Prince Harry i njegov... I Prince Harry, da. Da, mislim da to je dovoljno reći. Dovoljno rečeno. Ali primjer je bio, znači, taj Guadagnino, Suspiria, ali postoji nešto što bih rekao, jedna pojava, sad ne direktno vezana za streaming platforme. Naprimjer, HBO-ova serija Černobil prije 2019. Ta serija, izvikana je sada teza da su mnoge serije sad poput filmova, mi imamo Breaking Bad i tako, Better Call Saul i tako u tom pravcu, mada ti filmski stvaralci su još 90-ih radili, to još sa Dosije X-om, pravili su serije kao filmove, ali... Ja lično, gledano sa tačke jednog filmskog teoretičara, smatram seriju Černobil ne za seriju, već za film. Iako je ona podijeljena na epizode, iako je... A šta je razlog? Od toga što, za razliku od mnogih filmova koje gledamo u bioskopima, serija Černobil se fokusira na ono šta je film. Mi sad... Naravno, ona se bavi tim istorijskim događajima, nešto nije sve autentično do kraja, ali sve jedno, ali ono što ona postiže je ono što je uloga filma. Znači da kroz sliku i ton dominira, a sve ostalo je sporedno. Znači, onaj režiser i svi ti stvaralci, kreativci koji su radili na toj seriji su pokušavali da poguraju umjetnost filmsku, tvrdim, dalje sa tom serijom, da nam daju atmosferu, da nam daju filmski doživljaj, da nam daju ono što je, a to se odmah prepozna, to se osjeti u plućima, se osjeti šta je cinefilija, šta je film pravog, u svojoj pravoj formi. I da. Da, a kada već govorimo o platformama, možemo vam i pomenuti šta je to van platformi, što je interesantno danas? Pa, ima i dalje nekih režisera koji se drže dobro jako, šta znam, ne prolaze toliko zapaženo. I ja uvijek pominjem Terence Malika, on je čovjek koji se drži svojih ideja, istražuje mogućnost filma, transcendentalnu stranu filma, i on drži jednu, ja rekao bih, stvaralačku tradiciju još iz vremena Njeme ere. I on mi je posebno interesantan jer jedan od njegovih najvećih uzora je Friedrich Wilhelm Murnau. Znači, njegovi filmovi su na neki način nijemi i on je preuzeo tu, rekao bih, ideologiju i pristup filmu kao umjetnosti koju su imali nijemi filmovi. Iako on tehnički nije i formalno gledano nijemi. I njegov posljednji film, A Secret Life, koji govori o jednom austrijskom disidentu, čovjeku koji je odbijao da pristupi, čovjek sa sela, koji je odbijao iz svojih spiritualnih, religioznih, katoličkih ubiđenja da priđe nacističkoj vojsci. Jednostavno, to mu je bilo odbojeno i po cijenu šikaniranja u samom selu i slobode i čega sve ne, jednog veoma tragičnog života, smrti, da. Odbijao je da, A Secret Life, eto, to je jedna filozofska tema na jedan način. Koliko je taj film naišao na razumijevanje, upravo zbog te teze koja je stoička, stoicizam, humanost i u današnje vrijeme. Koliko je takva tema jedna zanimljiva i priznata? Da, nažalost, jedino interesovanje koje je pobudio je bilo među možda kritičarima iz redova religioznih nekih predstavnika i možda nekih religioznih žurnala, uglavnom. Dok je u tom filmu postoji nešto što je za svakoga i što je vrlo važno i u ovom istorijskom momentu i generalno, jer ja smatram da se mi nalazimo u jednom momentu buđenja, ponovno buđenja fašizma u Evropi. I da se tako nešto odgleda, da se tako nešto, sad tu sam govorio o filozofskoj i o društveno-političkoj i istorijskom značaju tog filma, ali on je kao film, kao ono što gura naprijed umjetnost filmsku, challenge-uje je, pronalazi nove puteve, nova dostignuća, pomaže filmu da se još više, da procveta, da se još više razvije, da se pronađu novi, posebno u današnje vrijeme kada živimo u svijetu, kada smo uvijek na granici između dosade i šta da se radi i ništa ne može nas impresionira. A jedan film od 3 sata koji govori o jednoj spiritualnoj, psihološkoj, duhovnoj istrajnosti, borbi jednog pojedinca protiv jednog čitavog sistema. Mislim da su to stvari koje su interesantne i koje treba da nam budu ovako na neki način u jednom kulturnom, u prvom redu kulturnog jednog teatra, dakle reći, teatra naše kulture, zapadne i sveukupne. Pomenuo si Murnau, pa ćemo se nadovezati jer izuzetno je značajan u tvom životu, bavio se mnogo njegovim dijelom, a i posvetio si mu jednu knjigu, ili on je u centru jednog od tvojih romana, pa možeš li nešto reći o tome? Da, nedavno sam objavio svoj prvi roman na engleskom jeziku, Smrt Murnaua, koji se na jedan, naravno, blago fikcionalizovan način bavi događajima u vezi snimanja njegovog posljednjeg filma i kratko nakon toga njegovo stradanje u automobilskoj nesreći kad se vratio jednu nedelju dana, odnosno tačno nedelju dana prije nego što je film trebao da bude prikazan u New Yorku. Sad, Murnau je jedna velika, opširna tema, jedan flambojantni, neki su ga, Fritz Lang je nazivao plemićem, on je više kao neki plemić nego režiser, koji je u Njemačkoj jedan od začetnika njemačkog ekspresionizma, koji je napravio niz remek dijela tehnike koje koriste, samo da krenemo od te, znači, tehničke strane, su u mnogo slučajeva promijenili tok filma. Kao i većina tih majstora iz nije mere, to je bilo još vrijeme kada su i filmovi koje bi danas neko smatrao entertainmentom u svoje tematike, bili duboki, bili su rađeni od strane ruke umjetnika. I Murnau je kao Picasso, on je prilazio filmu kao što bi jedan veliki slikar prilazio u jeku svoje slave, svom stvaralaštvu. I bilo da se radi o nekakvoj temi, on je režiser filma Nosferatu, horror film, svejedno, njegov pristup je uvijek bio visoko umjetnički uzdignut. A njegov zadnji film je na neki način, kada je pokušao nakon 4 godine u Hollywoodu, gdje je bio pod ugovorom sa Foxom, da se istrgne jednostavno, jer to je i tako jedan veliki koji je dobio jedan od prvih Oscara koji je ikad dodijeljen za film Sunrise, nije mogao da ima dovoljno slobode u to vrijeme. Odjednom su se pojavili zvučni filmovi, to je već bila prekretnica, i taj zvuk je više eksploatisan kao nekakva atrakcija, a on nije bio protivnik zvuka, za razliku Charlie Chaplina u to vrijeme, ali je smatrao da zvuk mora da se primijeni sa smislom. Tako da je on još neko vrijeme snimao nijeme filmove, ali taj njegov zadnji film je morao sam da finansira i to je neka prilika koja mu je pala u ruke, da otputuje za Južna mora, tamo na ostrva, na Bora Bora ostrvo i Tahiti, gdje će snimiti taj film, gdje će provesti zadnjih par godina svog života, pasionirano tražeći svoje amaterske glumce i praveći zajedno sa Flahertyjem, Robertom Flahertyjem, dokumentaristom, isto legendarnim, radit će zajedno na tom filmu. Sad u tom romanu koji sam napisao, dešava se taj sukob između dva viđenja interpretacije ili umjetnosti, gdje Murnau primjenjuje svoje, tako da ih nazovemo, evropske sentimente na temu koja se isključivo bavi tradicijom Tahićana, temom tabua, tako tih plemenskih jednih nesuglasica. To je suštini priča Romeo i Julije prevedena na Južna ostrva. Ali što Flaherty, koji je više vjerovao u autentičnost, da se možda moralno ne može interpretirati na isti način, takva jedna situacija, takav jedan zaplet od strane nas Evropljana kao i tih starosjednilaca tamo na tim ostrvima. Međutim, ono što je nastao, taj film je toliko umjetnički bogat i misteriozan i nekako je i radnja filma i dešavanja koja su se dešavala, znači koja su obilježila snimanje filma, nekakve nesreće i požari i mnogo toga, i na kraju i sama smrt Murnaua, povezani i tematski i nekako i čitava stvar u vezi Murnaua, koji je sam bio zainteresovan za okult, za nekakve neobjašnjene fenomene, neobjašnjive fenomene i tako dalje, vjerovao je u sudbinu. Međutim, nekako kao da je u bijegu od sudbine, ipak nije uspio da joj izmakne, i fascinacija s tom pričom, koja je možda živopisnija od bilo čega što može da se izmisli, je nešto što me uvijek pratilo i dugo godina sam izučavao do detalja sve te događaje i činjenice, i taj roman je ovako nešto što je izašlo iz mene i na što sam dosta ponosan što sam uspio da ga iznesem. Da će čitalačka publika naša imati priliku da se upozna sa tim romanom? Pa u pripremi je prevod na naš jezik i to će vrlo brzo biti u štampi u Srbiji. Tako da radujem se tom. tom razvoju događaja. Da posvetimo par posljednjih minuta i našoj kinematografiji, da li je pratiš i da li smatraš da je isto kao što je zapadna kinematografija uslovljena kapitalom, možda naša kinematografija uslovljena ne samo time, možda manje time, već politikom. Pa imamo situaciju gdje je tema bitnija od načina ili kontenta filma. Pa ima i toga i toga. Tema je uvijek bitna za marketinšku stranu filma. Ako bitna tema se obradi na jedan osrednji način ili nezadovoljavajući način, onda je to uvijek tužno i tragično. Ali mislim da trenutno u Srbiji, koliko pratim srpsku scenu, dešava se jedna hiperprodukcija. Mnogo se snima i za televiziju i filmova, a posebno televizije. I dosta ima obrisa ove hiperprodukcije Netflixa. Međutim, moram da kažem da možda i naravno više nego kod Netflixa ima taj problem forme, ovo što si upravo rekla, znači postoji suprotni problem gdje je forma bitnija od sadržine ili svaka se sadržina obrađuje istom formom. Pa smo imali nedavno, moram da kažem, jednu smiješnu seriju o zadnjih nekoliko dana pred hapšenje Slobodana Miloševića, koja je imala par ključnih uloga koje su dobro odglumljene, ali nekako banalizovana u stilu nekakve, ne znam, Netflixove, naravno ne na istom kvalitativnom nivou, čak i u tom pogledu, ali nekako banalizovanje sadržine, istorijskog značaja. Na nekom terminologijom koja nama nije poznata ili koja ne odgovara. To je kao da, ne znam, šta da vam kažem, kao da se snimi Pixar film o, ne znam, boju na Kosovu, nije bitno. Znači, nešto što ne pasuje, ne pasuje jedna thriller priča, thriller stil pristup van konteksta, van ničega, jednoj priči o hapšenju tog jednog diktatora. Tako da, koju mi znamo da je mnogo bila više slojevitija i jeftini tril i svega toga koji se izvlači uopšte ne pasuje i onda dodašeš sporedne glumce koji su vrlo loši i tako dalje, ali da ne dužim više o to, samo to je jedan primjer gdje naravno vidi se ovako kroz trailer, odličan trailer, trailer pokazuje da tu imaju i kamere, ima i novca, ima i svega, međutim kao i kod Netflixa postoji taj problem da se dođe do neke suštine, šta je svrha ovoga, zabava može isto i da služi i jednoj umjetnosti, tako da mislim da se o tome radi, ali naravno i iz neke hiperprodukcije može da se desi dosta mogućnosti za kvalitetne stvari, ali eto da vidimo, da sačekamo. Ostaje mi da te pitam o tvojim budućim umjetničkim poduhvatima i projektima, možeš li nam otkriti nešto od toga? Pa, kao što sam pomenuo, ja se jedno vrijeme bavio i filmom, a kod mene uvijek imaju te neki periodi gdje se malo više fokusiram na literaturu, film, ilustraciju i tako dalje, pa se ponovo vraćam filmu na neki način, u neko dogledno vrijeme pripremam jedan igrani film, znači scenarij upravo radim, a radim isto i na grafičkom romanu jednom. Sve je to nekako još uvijek previše rano da se komentariše, ali sama ta činjenica govori da sam trenutno u puno nekakvih projekata i da punom parom radim i to je jednostavno dio onoga što sam ja. Eto, ostaje mi se da ti se zahvalim na ovom razgovoru i da pozdravim publiku iz Beča. Ja bih rado pozdravio publiku i želim svima ugodan dan, ugodno veče i veliki pozdrav za sve ljude tamo. Hvala.